Palje nisi Marija. Uvijek. Evo srijede. Opet si me presreo, meni to ništa ne znači. I? Placu, ja svaki dan imam istu placu. Kako se živi? Pa dobro, malo sam. Jutro zgužvan, sam bio sinoć na tenisu, pa onda... Aha, još utorka, igrate tenis, još uvijek? Da, utorkom imam sportsku srijedu, pa... Je li to u prozoru tamo? Ne, u prozoru, inače naglasim. Dobro, u prozoru. A u Ogulini tamo i već godinama igram. Svaka čast, neka je tako i ostane. Ajde, hvala. Bog. Eto, Kačunko je vjerni igrač tenisa. 9:45. Duboko potreseni bolom javljamo žalosnu vijest da nam je 81. godine života preminula naša draga Marija Katalinić. Posljednji ispraćaj draga nam pokojnica držat će se u krugu obitelji dana 4.9.24. srijeda s početkom ispraćaja od 12 sati na groblju Otočac, Gornja Dubrava. Obitelj moli za tihu sućut, počivala u miru Božijem. Duboko potreseni bolom javljamo svim rođacima, prijateljima, znanstvima. Žalosno uvijest da nam je naš dragi Božo Hrkalović umro nakon kratke bolesti 67. godine života. Pogreb će se obaviti dana srijeda 4.9.24. u 13 sati poslije podne smrtvačnice kuće žalosti na groblju u Brlogu Ševrlje. Bilo u Brlogu 2.9.2024. godine. Eto. To vam je to. Evo još 10 minuta i sunce će se probiti i bit će lijep i sunčan dan. Evo dobio sam informaciju. Gacka je već u Švičkom jezeru, tako da svi vi ljubitelji prirode, rijeke Gacke, možete danas otići u Švicu. A ko voli eksterni turizam i uživati u neugodnim miomirisima, može otići i do velikog odlagališta otpada u Podumu, gdje isto možete uživati u miomirisima koji su naravno neugodni. Postoje ugodni mirisi, to su sada ovdje, odete u Švicu, odete bilo gdje i naravno odete u Podum. I tamo uživate isto. To isto treba promovirati kao turističku granu, jer vjerojatno neko hoće da se nauživa nekih neugodnih mirisa. Prednost neugodnih mirisa je pogotovo ko želi smršati, ko želi na dijetu, prije nego što imalo osjetite da ste gladni. Samo odete u Podum, to vam je nekih manje 10 minuta u vožnji za Točica. Jedan dan ću vam čak i pokazati gdje je to i kako dođe do odlagališta otpada i pretovarna stanica u Podumu. Lijep pozdrav!